Nadalje nas je predsjednik, potpredsjednik vlade i zamjenik predsjednika stranke gospodin Tomo Medved izvijestio o potpuno neprihvatljivom zakonu o takozvanoj univerzalnoj jurisdikciji Republike Srbije na događanja u za vrijeme 90-ih godina. O tome nas je izvijestio, jasno da, dakle, da je za nas tako postupanje apsolutno neprihvatljivo. I svu moguću zaštitu četvorica pilota koja su u tom njihovom postupku obuhvaćena imati punu zaštitu, pravnu zaštitu Republike Hrvatske. Jasan je stav Hrvatske da Srbija ne može, ne smije i u tome ćemo inzistirati, ne može svoju jurisdikciju širiti izvan granice Srbije na prostor Republika bivše države i u tom smislu Beograd nije mali Hag, ne može, to je neprihvatljivo, takvo postupanje vodstva Republike Srbije smo odbacili i jasno da nećemo apsolutno dozvoliti da se za postupanje hrvatskih pojedinaka u Domovinskom ratu na bilo koji način vrši postupak u drugoj državi. Ukoliko postoje određeni prijepori, određeni izvid, određene istrage, Srbija, naša susjedna država, nek izvoli dostaviti to hrvatskom pravosuđu, hrvatskom državnom odvjetništvu, hrvatskoj sudbenoj vlasti, pa je Hrvatska se znala nositi prije, znači se nositi u buduće sa svim eventualnim dijelima koja su se događala, nikako se to neće događati i provoditi na teritoriju druge države. Ne može svoju pravnu jurisdikciju širiti izvan granica Srbije i ukoliko postoje bilo kakvi prijepori, ukoliko postoje bilo kakve istrage, postoje bilo kakvi izvide, a koji se dotiču hrvatskih građana, onda još 2018. godine smo jasno rekli da se bilo kakvi podaci koji bi upućivali na možebitna kaznena djela, da se izvoli dostaviti Hrvatskom, Republici Hrvatskoj, dakle Hrvatskom državnom odvjetništvu, Ministarstvu pravosuđa. Hrvatska, to sam vam rekao, uvodno se može s time nositi, ovako ja vam mogu reći, to je dakle ne prihvaćamo, za nas je takav zakon neprihvatljiv. Hrvatska vlada stoji iza svoje četvorice pilota i nema govora o njihovom procesuiranju. Ukoliko postoje, ja takve informacije nemam, da su proslijeđene bilo kakva dokumentacija temeljem koje bi se u susjednoj državi provodile aktivnosti, nek se učine dostupni hrvatskom pravosuđu, onda će one biti dostupne i hrvatskoj javnosti. Ovako, takvih informacija nema. I kažem, mi smo se jasno s pozicije naše viđenja događanja u Domovinskom ratu, jasno mi smo bili žrtva petosrpske Miloševićeve agresije, Srbija se na ovaj način pokušava iz agresora postaviti u poziciju žrtve. Nedopustivo je, jasno da je povijesna istina dostupna svima, svi znamo kako da je Hrvatska bila žrtva velikosrpske agresije i bilo kakva promišljanja o kaznenim djelima na prostoru Republika bivše države, kažem, nek se izvoli jasno pokazati i mi ćemo to jasno se prema tome znati postaviti. Prije svega taj njegov govor koji je dostupan javnosti, apsolutno je neprihvatljiv. On nije išao nikako na smirivanju bilo kakvih tadašnjih tenzija u to vrijeme, dapače, u meni je bio huškački. I danas pravdanje tog govora je apsolutno neprihvatljivo. Hrvatska je 1995. godine u dvije sjajne vojno-redarstvene akcije, Bljesak i Oluja, sukladno međunarodnom pravu, imala pravo osloboditi teritorij koji je bio okupiran od agresora. I te su akcije bile i obrambene, osloboditeljske, pravedne i na tim postavkama su na kraju krajeva jasno presudili međunarodni sudovi. Prema tome Hrvatska nije nikoga ubijala, Hrvatska imala pravo osloboditi svoj teritorij i tu uopće nema dileme, to je priča koju uopće ne treba ponavljati, to je svima jasno i takve izjave odbacimo, one uopće ne doprinose jednoj državno-susjedskoj suradnji između naših dviju država i
U tom smislu jasno da smo imali pravo napraviti ono što smo napravili 95. godine, prema tome takve su izjave danas neprihvatljive.